u subotu. Ja razmišljam da napišem knjigu o svom životu. Namjeravam sljedeće godine da krenem polako s tim rad. Možda ću kroz tu knjigu moći da približem ljudima šta sam ja u stvari kroz život od svoje 14. godine prošla. Ne znam da je ona i s jednim pjevačem duže radila nego sa mnom. Stvarno, ona je već bila situirana zvijezda kad sam ja tu došao kao, hajde da kažemo, druga violina. Ono što ona ima u živom nastupu, to ne mogu ljudi koji nju nisu vidjeli nikad. Ne može se to ljudima objasniti.